U prošlom tutorialu napravili smo fasade. Napravimo sada isto i za presjeke. Dva puta klik u prazno je skraćenica za otvaranje strukture građevine. Isključit ću pročelja. Imamo dva presjeka pa ću odabrati dva crteža. Desni klik na odabrane crteže i određujem izvorne crteže za presjek. U ovom slučaju teren i drveće mi sasvim sigurno ne treba. Trebaju mi stubišta, trebaju mi temelji, prizemlje bez namještaja i kanalizacije. Mislim da je to u redu. Sada na prvi crtež za presjek ponovo kliknem desnom tipkom miša i kažem stvori presjek. Alplan traži u svim crtežima za koje smo rekli da su izvorni crteži za presjek i pronalazi u crtežu broj 70 presjeke A i B. Odaberem presjek A i za drugi crtež odaberem presjek B. Vidimo da su presjeci A i B kreirani, a crtež je automatski nazvan prema nazivu presjeka. Dva puta klik na presjek, otvara mi crtež i prikazuje 2D presjek sa svim elementima koje smo nacrtali u našem 3D modelu, ali i sa dodatnim linijama koje simboliziraju završnu kotu poda. Kao i kod fasada, niti presjeku nismo specijalno odredili kako će biti nacrtan, pa je sada vrijeme da to popravimo. Dva puta klik u prazno. Odaberem ta dva crteža i kažem postavke presjek. Ne želimo prikazati skrivene rubove i želimo malo bolje definirati arhitektonska svojstva presjeka. Želimo da nam prikazuje graničnu liniju, to je ova linija ovdje, ukoliko je naš presjek manji od našeg objekta. I recimo neka to bude 1 metar. Nećemo prikazivati stropove jer nemamo spuštenih stropova, ali želimo prikazati podove i to samo ako su deblji od onoga što ovdje piše. Pa ću ja ovdje staviti deblji od 5 cm. Ako želim izrađivati presjek za mjerilo 1:100, prikazat ću samo cjelokupnu strukturu, ali ako radim presjek za mjerilo 1:50, želim prikazati svaki sloj koji je minimalno, na primjer, 1 cm debel. Na taj način mi Alplan neće crtati liniju koja simbolizira polijetilensku foliju ispod estriha zato što je P-folija manja od 1 cm. Ako primijenim površinske elemente na završnu obradu, to drugim riječima znači da će sve one šrafure koje smo specificirali u slojevima poda prostorije biti automatski iscrtane u presjeku. I još želimo uokviriti presječene elemente dodatnom debelom linijom. Budući da generirani presjek nije ništa drugo nego 2D crtež, ovdje imamo i nekoliko opcija da taj crtež automatski razdijelimo po lejerima, odnosno slojevima. Granična linija, to je ova linija osi prekida. Uključimo automatsko preuzimanje svojstava oblika lejerima. Završne linije, to su ove linije u pogledu. Za njih smo također napravili poseban lejer. Debeli rub je onaj rub koji je presječen i kojeg želimo vidjeti debljom linijom. A skrivene i presječene rubove smo isključili, ali bez obzira na to možemo ga definirati sada, pa će nam ostati za budućnost. U redu. Dovoljno je obnoviti presjek. Naš presjek je obnovljen
Sa svim slojevima poda. Odlično, zar ne? Želim vam ugodan rad u Zalpanu.